Hrvatska je u šoku, Hrvatska je u suzama, Hrvatska je ovom presudom ponižena, Hrvatska je duboko razočarana, jer Hrvatsku se jučer osudilo. Jučer se je optužilo Hrvatsku i njezino tadašnje vodstvo na čelu doktorom Franjom Tuđmanom, koji je prema navodima tužiteljstva uspostavio zločinački pothvat s ciljem istrebljenja Srba, a što se operacionaliziralo u akciji Oluja. Ovo je vrlo opasno i za sve hrvatske branitelje, ali i sve dobronamjerne ljude u Republici Hrvatskoj. Neprihvatljiva prvostupanjska presuda Haškog tribunala u kojoj se prikazuje i neprihvatljive teze, ali kojom se i nameće kolektivna odgovornost, što može imati u konačnici nesagledive posljedice za Republiku Hrvatsku, njezino stvaranje i kojim se iskrivljuju povijesne činjenice iz Domovinskog rata. A to su da je Hrvatska vodila pravedan, obrambeni i oslobodilački rat i da je Hrvatska država bila izložena jednoj brutalnoj i agresivnoj politici, jednom brutalnom i nametnutom ratu. Glede ovakve sramotne presude, mi hrvatski branitelji, ali i cjelokupna hrvatska javnost, očekujemo od službene politike da beskompromisno stane u obranu istine o Domovinskom ratu, kao i obranu istine o njenom prvom hrvatskom predsjedniku i zapovjedniku Hrvatske vojske, doktoru Franji Tuđmanu.